Europski prvak u taekwondou Nino Šeremet dočekan je u svome Livnu, a za ovaj uspjeh je bilo potrebno mnogo truda i odricanja. Bilo je savršeno osjećaj i na kraju treća runda bila jako napeto. Hoću li proći, neću, ali... Jel bilo teško? Da, jako je zamorno. Bile 4 borbe protiv jako kvalitetnih boraca, ali uspio sam to izdržati. Mi smo puno truda uložili da napravimo borca kakav je on sada. Ništa to ne bilo moguće da nije on tako predan samom taekwondou i radu. Ovu sezonu smo odradili jako dobro, imali smo puno zlatnih medalja sa jako dobrih turnira. U Europskom prvenstvu na Malti Nino je kao prvi nositelj kategorije bio oslobođen prvo kolo. Drugo kolo čekao nas je predstavnik Grčke, za kojeg smo smatrali da nećemo imati puno problema, što se i pokazalo istinitim, i jednostavno smo bili tu borbu. Nakon toga borba protiv predstavnika Švedske, dosta zahtjevna, međutim taktički ispravno postavljena i to smo također pobijedili bez problema. Polufinalna borba, ponovno nas Grčka čeka, bez problema smo je pobijedili i dolazi finale. Borac protiv kojeg se Nino borio u Sloveniji je izgubio Nino od njega i velika trema je bila s njegove strane, s tim da je moje mišljenje bilo da je puno kvalitetniji bio i u Sloveniji i na Europskom prvenstvu i u nekim tim trenucima, tu je nekih 20 minuta do iduće borbe, pokušali smo izvući najbolje od njega, dati mu neki motiv i odradio je borbu savršeno, tjesnim rezultatom, pobjedio je, ali ipak taj momentum i ta psihološka zrelost je bila na njegovoj strani i postaje prvak Europe. Livnjaci su ponosni na Ninu, ali i Nino je bio sretan zbog onoga što su mu oni priredili. Pa Lina mi znači sve i moj klub, koji tu smo svi prijatelji koji sa mnom trenirali, pomagali mi, bez nje ovo ne bi bilo moguće, ne bi osvojio ovo zlato. Koliko si ponosan što si donio ovo zlato u svoje Livno i u svoj klub? Ovo je jedan od najponosnijih trenutaka u mom životu i nadam se ostalima. Ja moram reći da je ovo uspjeh i našeg grada, županije i na ponos stvarno svima nama. Evo, Nino je dokaz da se trudom, predanim radom, uz kvalitetne trenere i ovako skromnim uvjetima mogu ostvariti, pa ja ću reći, svjetski rezultati, jer ovo je zbilja svjetski rezultat. Promjena taktike je ovoga puta bila ključ uspjeha. Mi smo ove Eurosko se pripremali za nešto što mnogi su smatrali da je nemoguće napraviti. Nismo nikako tražili udarce na glavu, što je toliko zbunilo borce i nije im bilo jasno zašto čovjek od 1,95 m se bori sa čovjekom od 1,80 m i ne želi ga udariti u glavu. A nakon odmora se vraćaju treninzima i turnirima gdje im želimo još puno medalja.